Čak vatra lijepo gori, da. Ja. Nije i vatra ova priliku, ti i vatra idu. Nemoj ovi prazni. Samo da sam ja predsjednik, ja imam dvije godine. Dim te flaše, ej. Kaži, ovo popri ljudi sve zadanje. Ja bi tu... Mi bi ovo reći zadanje. Ja štavi, svako odradnje. Pa vi materi. Bar bi pobočio pola pola. Vi materi. Pa kako nije naši sramota u Republiku Srpsku, Allaha su bolji puta, tri puta. Ja su ulažu više, ulažu više, nema. U mene svi nema posla, da poslio se u Republiku Srpsku. Dođe tu, ovaj... Nema posla u federaciji, u Republici Srpskoj radi. Ej, moj. Ajde, želi, ti kupuješ španski paradajz, nije domaći. Nije domaći. To je turski paradajz. Turski. Ne pratim te. Na rani njega, on sam. Kako bi da se ovdje isto kupalo, znači... Hrvatski proizvod. Dok se okrenim. Prestao sam. Evo u džepu. Medina. Ista cijena. Evo isto. Kome diktira cijenu? Pa u Jorku. A ista cijena. Ne smije da diktira država cijenu. On znaš koliko on, na primjer. Ako uzme, na primjer, tako 100 države cijenu. Ova Jorka, aj pivi, ovo sve prazne. Ova strana je na Marku. Nema ništa puno. Če? Pa jesu, a kad izlazi mora, a što je ta Jorka u Sloveniji na primjer 5 maraka, ta isti Jorka? Zato što je u Sloveniji veći pored od cigara. Je, veći pored, ja. Pa i navu ti imaš pored. To je to što država ti rekli, ti će taj proizvod, a će biti kodici. Zameni, neka je ti ne Jorka. A Dina treba, svoj domać je taj skuplji. I ti kupu što jedan. Ne mene domać je biti skuplji. Treba biti. A ona ko će da taj proizvod ide, mora biti jer ti mi. Ne mora biti ti. Tako je. Moda. Tako je, ova je dobra moda nova, ova je sad se tako da kola. Vidio sam Urču kod sredačnje. Roli neđe, gdje se svira. Sad je on sa Stipetom pjeva, evo. Kod Bajević. Kod Bajević ide. Oči od cijelu polevara, evo, jedna je sigla da... Ja sam prvo muška u vaši, ja stanem sa... Rođa je, gdje si još nije? Gdje je bio Stipet, sad je nije. Nije,